Početkom 2025. godine Los Angeles je zahvatio najrazorniji požar u njegovoj istoriji. Pored činjenice da je nekoliko ljudi izgubilo život, u ovom katastrofalnom požaru mnoge poznate ličnosti ostale su bez svog doma. Dom glumca Anthonyja Hopkinsa potpuno je uništen u požaru. Od imanja dobitnika Oscara i zvijezde filma Kad jaganjci utihnu nije ostalo ništa. Vrata koja su štitila posjed još uvijek stoje, ali su širom otvorena. Drveće koje je nekad pružalo privatnost izgorjelo je do neprepoznatljivosti. Glumcu Billyju Crystalu požar je progutao dom u Pacific Palisadesu vrijedan više od $9 miliona u kojem živi od 1979. godine. Glumac Mark Hamill, poznat po ulozi Luka Skywalkera u filmovima Ratovi zvijezda, rekao je da je ovo najstrašniji požar od 1993. godine. Na Instagramu je objavio da je u utorak navečer evakuiran iz svog doma u Malibu sa suprugom i psom. Glumica Mandy Moore, poznata po TV seriji This Is Us, rekla je da su zbog blizine vatrene stihije ona i njezina porodica evakuisani. Tako sam ogorčena zbog uništenja i gubitaka, napisala je ona na Instagramu. Glumac James Woods isto je tako izgubio svoj dom zbog požara. Naša prekrasna mala kuća, rekao je, objašnjavajući kako su on i njegova supruga Sarah Miller Woods veći dio pandemije COVID-19 proveli živeći u hotelu dok im se kuća renovirala. Vratili su se u uređeni prostor prošlog mjeseca. Vila vrijedna $6,5 miliona u kojoj su živjeli glumac Adam Brody, poznat kao Seth iz serije OC, i njegova supruga, glumica Leighton Meester, poznata kao Blair iz serije Gossip Girl, izgorila je u razornom šumskom požaru na tom području. Šokantne fotografije pokazuju kako je nekad prekrasna porodična kuća pretvorena u olupinu. Izgorio je krov, a plamen je zahvatio i sve sobe. Prozori su razbijeni, a sa imanja je šikljao dim. Reality zvijezde Spencer Pratt i supruga Heidi Montag, poznati po showu The Hills, izgubili su dom u požaru koji bijesni elitnim dijelom Los Angelesa. Pratt je podijelio video buktećeg požara na svom Instagram storiju nekoliko sati prije nego što su on i njegova porodica napustili svoj dom, a u snimci se vidi kako kanader prelijeće iznad požara. Glumac Eugene Levy već je godinama stanovnik Pacific Palisadesa, a njegova je kuća sada izgorjela do temelja. On i supruga Deborah Devine kupili su svoj dom 2006. godine za $2,4 miliona, a Levy je među lokalnim stanovnicima poznat kao počasni gradonačelnik. Zvijezda filma Top Gun, Maverick, Miles Teller i njegova supruga Kelly kupili su svoj dom za $7,5 miliona u aprilu 2023. Kuća je sada potpuno uništena. Automobil parkiran u prilazu također je u potpunosti izgorio. Paris Hilton je u emotivnoj objavi potvrdila da je njena kuća na plaži u Malibu potpuno izgorjela. Slomljena sam od tuge, sjedim s porodicom, gledam vijesti i posmatram kako naš dom u Malibu gori do temelja uživo na televiziji. Nešto što niko ne bi trebao doživjeti, napisala je Hilton dok je dijelila vijesti iz lokalnih medija o požaru. Prisjetila se uspomena koje je imala u kući, istaknuvši da je to posebno mjesto za njeno dvoje male djece. Ova kuća bila je mjesto gdje smo izgradili toliko dragih uspomena. Tu je Phoenix napravio svoje prve korake i tu smo sanjali o stvaranju bezbroj uspomena s Londonom, poručila je Hilton.